Fran, kako ti djeluje dinamo. Pa ne znam, nisu loša ekipa, to je isto spoj stranaca i mladih dečki iz Zagreba s kojim smo mi svi igrali u mlađim uzrastima i djeluju dobro. Bili su možda iscrpljeni na dvije fronte, igrali su u Europu i Domaće prvenstvo. Vidjet ćemo kako će sad nastaviti. Drago mi je da su tri ekipe u borbi za, za naslov. Mislim da se mi možemo ravnopravno nositi s njima. I mislim da gledatelji to žele da, da vide tu, tu utrku za naslov prvaka koja je godinama već nije bila ovako uzbudljiva i pokušat ćemo dati sve od sebe i za papir tim. Komentar na rijeku koja je isto ove sezone i više nego odlična? Pa, svi znamo da je rijeka čvrsta ekipa pod vodstvom Matija Žakeka. Odlično igra. Bili su prije dvije godine u Europskoj ligi u skupini. Nosili se sa Seviljom. Dva-dva su igrali na Kantridi. Tako da sve pohvale njima, respektivna ekipa i mislim da se s pravom bore isto za naslov. Kad bi govorio Josip sad kad govorimo o malo protivnicima Hajduka onako najžešim, naravno da je derbi dinamo hajduk da je to majka svih utakmica. Rijeka se tu nametnula poslije nekoliko sezona, ali kad bi gledao razliku između Dinama i Rijeke. Uh, bi, koja ti je ekipa simpatičnija kad govorimo ne mislim na boju dresa ili grad iz kojeg dolazi nego kako ti djeluju na terenu pa rijeka je više fizički moćnija od dinama pošto je ademi uh -huh. osuđen tako da uh, mislim da je rijeka puno čvršća u obrani i ima jako dobrih pojedinaca a recimo dinamo ima individualnih pojedinaca koji mogu riješiti utakmicu uh -huh. Poput. To nema veze sa onom utakmicom u Splitu gdje je stvarno bilo ono lagano i svake kontra i svakog šanse Rijeka je zabila gol. Ne, ne, ne donosiš da. odluku na osnovu te utakmice, to sam ti reći. Ne, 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 baš u cjelokupnom, baš su, Rijeka ima stvarno čvrstu momčad, dobro drže se, otraga, znači stvarno imaju Tomasova naprijed, Bezijaka, stvarno imaju dobre igrače. A Dinamo ima, e, na primjer, Pijacu, Čorića, Sudanija, stvarno imaju pojedince koje mogu riješiti utakmicu.